organizaciji Udruge gitarista klasične gitare Allegro iz Koprivnice od 19. do 25. kolovoza održat će se ljetna škola gitare. Tim povodom u studiju pozdravljam Dalibora Posavca, direktora ljetne škole, dobro vam jutro, profesora Antonija Romenovića, umjetničkog direktora i glavnog predavača u ljetnoj školi. Dobro jutro i vama, a čuli smo već jutros i Vanju Posavca, studenta druge godine Muzičke akademije u Augsburgu. Vanja, pozdravite. Zašto se škola održava u Koprivnicu, ali budemo precizniji u Jagnjedovcu, to je mjesto nedaleko Koprivnice? Tako je. Jagnjedovac se nalazi 7 km od Koprivnice. Radi se o jednom idiličnom mjestu, selu i o jednom posebnom objektu. Znači, slučajno selu Jagnjedovac, to je u stvari jedno eko selo, jedan zatvoreni kompleks autohtonih starih kuća gdje se pružaju izuzetni uvjeti za učenje sviranja klasične gitare. I to je bio razlog zašto smo odabrali to i to je jedno jedinstveno mjesto, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi i tako nešto vjerujte ne postoji. Antonija, koliko polaznika trenutno imate? Koliko djece? Koliko dobnih skupina? Pa ovako, dobne skupine, zapravo počinjemo od učenika koji su završili prvi razred osnovne škole, glazbene. Znači da imaju početno glazbeno obrazovanje pa do kraja srednje škole. Imamo u dva termina 15 polaznika, ograničili smo tu brojku čisto iz razloga da kvaliteta nastave, da se ne gubi kvaliteta nastave. Svaki od učenika ima minimalno 6 sati individualne nastave plus 6 sati sa asistentom. I slobodnih aktivnosti, jer malo ću vas prekinuti, vidjeli smo i bazen puno toga što ste pripremili polaznicima. Pa naravno, to je jako bitno da zapravo svo vrijeme koje je tamo je potpuno ispunjeno i nema praznog hoda. Kakav je koncept škole? Što se sve u školi radi? Pa ovako, znači ono što je sad Antonija spomenuo, organizirali smo na način da djeca imaju jako puno učenja sviranja gitare, da poprilično vježbaju, ali isto tako da imaju one druge aktivnosti od tipa bazena, od igara na igralištu, radimo određene izlete, pripremamo zajedničke hranu, evo vidjeli ste ovdje pečenje kobasica i još hrpu drugih stvari. I ono što je vrlo bitno i po čemu što uvijek ističemo, naša škola, u našoj školi je 24-satni nadzor nad djecom. To je ono čega stvarno nema nigdje. Znači, profesor Antonio i Vanja su čitavo vrijeme tamo, oni spavaju u istoj zgradi gdje spavaju djeca. Moram spomenuti još ovdje i Davorku i Karolinu koji isto tako nastrojeći na Allegro team koji je čitavo vrijeme tamo. Postoje djelatnici Sunčanog sela u Jagnjedovcu, svi oni brinu o djeci i to je ono što je roditeljima jako bitno da znaju da su djeca čitavo vrijeme tamo zaštićena. Nema izlaska iz sela, djeca kad jednom dođu tamo, čitavo vrijeme borave. Nije zatvor, apsolutno, jer više od 50% polaznika prošle godine došlo nam i ove godine da su bili prava škola. Vaša udruga osnovana je 2010. godine, bavite se seminarima, edukacijama, koncertima, natjecanjima klasične glazbe, još s puno zanimljivih stvari, ali baza i onaj glavni interes je naravno posvećen u učenju klasične glazbe. Tako je. Sve ste rekli. Sve sam rekao, nema da, mislim, naravno, uz rad sa učenicima ide se na natjecanja svake godine, čim više, koliko god moguće. Čisto iz razloga da djeca skupljaju iskustvo da danas, sutra, ako izaberu da će im to biti životni put, da im to sve bitno lakše. Vi ste jedini profesor gitare u Koprivnici. Je li to puno ili malo? Pa, s obzirom na interes, ja mislim da je malo, ali nadamo se da će se to u budućnosti popraviti. Tu je s nama i Vanja, naravno, kojeg smo čuli već jutro, s njim je i Blaža. Vanja je i polaznik, ali i... Da. Dobrodošli Vanja, gledala sam vam fotografijama, imate prekrasnu majicu, čisto kao mi podravec. Podravec. Ali sad ipak gitara na majici. Gitara je dio vašeg života, mogla bi reći, od malih nogu. I vi ste u Koprivnici započeli prve korake gitarističke, a kamo ste dalje krenuli? Znači, nakon osnovne glazbene škole u Koprivnici, krenuo sam u Varaždin, tamo sam završio srednju glazbenu školu i poslije toga u Njemačku. Evo, sad sam završio prvu godinu. Kako su vaše iskustva s ovom ljetnom školom dok ste još bili u Hrvatskoj, prije odlaska izvan granice? Prije odlaska izvan granice, pa biti
Meni je ovo bilo super, mi smo prošle godine započeli s tim projektom te ljetne škole i mislim da je to jedna stvar koja je stvarno posebna. Ja znam iz svojeg vlastitog iskustva, išao sam u neke druge škole, na neke druge festivale i u biti smo to vlastito iskustvo iskombinirali sa nekim svojim idejama da upotpunimo to da djeca imaju neke nove prilike i da budu zaštiti. Ne, nedostaje vam, evo za kraj još jedno pitanje, ni mobitel, ni televizor, jer koliko čujem na toj ljetnoj školi ne postoje. Da, toga u ljetnoj školi nema, to je jedna specifičnost. Na početku tu ima malo razmišljanja, bilo je uopće išlo u školu ili ne, ali na kraju nitko ni ne pita za mobitel, niti ima kakvih problema. Jer jednostavno ono što uspijemo dobiti u toj ljetnoj školi da su djeca fokusirana na tu zajednicu u kojoj jesu i da tamo funkcioniraju. Naravno. A sad ćemo čuti što? Sad ćemo čuti još skladbu Kapljice od Nene Mumitića. Lijepo, nakon onog je rano jutarnjeg Boje Naranče, evo i Kapljice, Vanja, izvolite, pripremite se. A vi ako imate djete koje voli svirati gitaru, za sljedeće ljeto zapamtite gdje trebate doći. Hvala našim gostima i naravno svi oni koji to želite, odite do Koprivnice i vidite kako to uživo u ljetnoj školi izgleda.